Zdravo. Korov nestaje za 1 minut zauvijek. Najjači organski herbicid za kontrolu. Dragi prijatelji, dobrodošli na kanal. Kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pritisnite subscribe ispod videa i podelite ovaj video sa prijateljima na društvenim mrežama. Kao znak podrške kanalu lajkujte ovaj video. Sastojci koji su nam potrebni za uklanjanje korova u vrtu su lako dostupni. Pasulj 2 kašike. Kafa 2 kašike. Soda bikarbona 2 kašike. Sol 2 kašike. Voda 2 litre. Sve sastojke sjedinite, izblendajte i ostavite 2 sata da odstoji. Razrijediti u 1 litru vode za ukupno 3 litre rastvora. Prskajte područje na kojem se nakuplja korov dok potpuno ne nestane. Prijatelji, hvala vam na gledanju. Pogledajte još videa na kanalu. Vidimo se.